poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Hrvatske šume, Hrvatsko zlato. Nalazimo se na Žumberačkom gorju, koji je spoj predivne prirode i nevjerojatne povijesti. U sljedećim minutama vodimo vas putevima Žumberka. Ovo nepregledno prostranstvo šuma koja se prostire cijelim horizontom natjeralo bi vas da pomislite kako je riječ o šumskim predjelima naše Like ili Gorskog kotra, no slike koje vidite blago su Žumberačkog gorja, udaljenog svega sat vremena vožnje od naše metropole. Dugačko oko 50, a široko oko 20 km. Smješteno je na rubnom dijelu Dinarskog gorja. Najviši vrh je Sveta Gera, visoka je 1178 metara. Žumberak je i prirodna granica dviju država, Slovenije i Hrvatske. Žumberačko gorje obično se dijeli na Žumberačku goru i na Samoborsko gorje. Velika površina šuma zahtjeva i veliku brigu. S više od 6600 hektara državne šume gospodari Šumarija Samobor, koja obuhvaća u cijelosti područje grada Samobora, Svete Nedelje i rubne dijelove općine Žumberak. Područje obuhvaća kompletnu općinu Samobor, kompletnu općinu Sveta Nedelja i dijelove općine Žumberak, odnosno to je oko 6600 hektara državne šume koja se ne nalazi na jednom mjestu, nego je razbacana na više područja, odnosno mozaično je u nju raspoređena i privatna šuma, tako da su udaljenosti puno veće i zahvaća uglavnom cijele brdske terene, znači isključivo Samoborsko gorje i ovaj dijel Žumberka koji spada pod općinu Samobor. Žumberak Nova Selska gora je poprilično važna zbog toga jer se kompletno nalazi unutar granica parka prirode. Zahvaća veliki dio Žumberka, to su sve zaštićena područja, vodotoci, prometnice koje zbog velikih ekspozicija isto treba paziti da ne bi došlo do nekakve erozije ili zbog nečega, zbog prekomjerne sječe, pritisci javnosti, izletničko područje, sve se treba uskladiti sa redovnim gospodarenjem. Gospodarska jedinica Žumberak Novoselska gora jedna je od tri gospodarske jedinice Šumarije Samobor, a nalazi se u potpunosti unutar parka prirode Žumberak Samoborsko gorje, tik u slovensku granicu. Ova gospodarska jedinica krije brojne znamenitosti, povijesne lokalitete i legende, a najčešća vrsta drveta ovog područja je bukva. Vrste su dosta razne, daleko najčešća od svih njih je bukva i ona obuhvaća oko 70% učešća svih vrsta drva u Samoboru. Tereni su poprilično strmi i područje obuhvaća park prirode. A značaj gospodarenja je izuzetno važan. Njime se održava bioraznolikost, osigurava produktivnost i kapacitet za regeneraciju, vitalnost i potencijal. Šuma ne nestaje, ona se obnavlja. Mi gospodarimo sa šumama na jedno dobar način, to znači da se šume puštaju da dođe do neke svoje pune zrelosti, nakon čega se one pomalo s oplodnim sječama prevode u mladu šumu. Odnosno ta stara šuma se dovede u takvo stanje da naplodi tlo sa svojim sjemenom iz čega onda nastaje nova šuma. Ponovno obavljanje šume znači, to doslovno znači trajno gospodarenje. Jer vi znači kad uklonite staru šumu, onda ako ste vi pomladili tu površinu, na to mjesto dolazi nova šuma. U biti šuma postoji cijelo vrijeme, mi smo jedino promijenili starost. Šumarije su važne po meni zbog toga jer se brinaju za taj okoliš, a u isto vrijeme dobavljaju sirovinu koju većina ljudi treba. Znači to su i ogrjevna drva i tehničko drvo za kuće, za namještaj, za bilo što drugo. Ti isti ljudi znači, koji kupuju tu sirovinu ne razmišljaju od kuda ona dolazi. A znači mi moramo isto vrijeme tu sirovinu namiriti i održati ovaj okoliš oko nas u zadovoljavajućem, da ne velim, prilično dobro stanje. Tijekom gospodarenja šumama nailazi se na mnogobrojne izazove. Susrećemo se s raznim izazovima. Područje je vrlo strmi teren. Znači to otežava eksploataciju i iskorištavanje drvne sirovine i njen pristup. Osim toga područje je zaštićeno, to je područje parka prirode, pa moramo poštivati još nekakve dodatne uvjete uz obično redovno gospodarenje. Onda su tu lokalne ceste koje imaju poprilično tanki asfalt i do nekih područja je teže prići ili je nemoguće uopće. Onda su tu brdski planinski vodotoki preko kojih se ne smije izvlačiti drvna masa, pa su tu pritužbe javnosti. Ponosno mislimo na to što unatoč svim izazovima i vrlo malom broju djelatnika koji pokriva cijelo ovo područje, dalje uspijevamo normalno funkcionirati i obavljati svoje dužnosti redovne.
Strmi tereni onemogućavaju plansko gospodarenje šumama, a na gospodarskoj jedinici Žumberak Novoselska gora revirnik Goran Sertić susreće se s 1000 hektara nepristupačnog terena na kojima se nalaze šume hrasta kitnjaka, običnog graba, nešto manje šume hrasta medunca s crnim grabom i šume hrasta kitnjaka s pitomim kestenom. Ovdje konkretno se nalazimo unutar granica Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje na području gospodarske jedinice Žumberak Novoselska gora. Primjer koji vidimo su naše zaštitne šume, odnosno šume s ograničenim gospodarenjem, gdje mi radi konfiguracije terena, radi velike strmine, nepristupačnosti terena, ne možemo nikakve poslove obavljati i jednostavno prepuštamo šume prirodnom razvoju. Kad kažemo konfiguracija terena i tako velika strmina, onda zbilja tu ni ne zavlače se ni divljač čak u ovakve, da, osim ono jazuca i lisice. A što znači konfiguracija terena? To znači velika strmina terena, kamenitost terena i sama nepristupačnost kao takva. Šume s ograničenim gospodarenjem prepuštaju se prirodnom razvoju kako se ne bi ugrožavali životi šumara i stanovnika zbog erozije i odrona tla. Ipak, nije sve na gospodarskoj jedinici Žumberak Novoselska gora nepristupačno. Kraj je ovo bogat mladom šumom. Nalazimo se na području mlade bukove sastojne koja je nastala prirodnom oplodnom sječom. Sastojna koja je stara oko 7 godina. Stadija mladika i pomlatka. Sastojna u koju više puta ulazimo i uzgojne radove radimo poput njege kako bismo vrste manje bitne i vrste koje smetaju samoj bukvi kako bi ih mogli maknuti van i osloboditi bukvi nesmetani razvoj i rast. Mlada šuma nastala je prirodnim putem. To znači da su stara stabla pustila sjeme, a na njihovo mjesto izrasla je ova mlada šuma. Da, dobro ste čuli. Biljke koje upravo vidite, mlada su stabla. Ovo je mlada šuma bukve, pomladak i mladik bukve, prekrasno podignut, vrlo gust. U njemu moramo konkretno izvaditi vrste koje će smetati, koje su manje bitne, poput breze, poput opole. Vočkarice ostavljamo definitivno i naravno grmlje ljeske čini jedan dosta veliki problem kojeg moramo izvaditi van jer vrlo brzo nadraste nama bitniju vrstu. Jel? To nam je mlada bukvica koju definitivno moramo zaštititi i pustiti dalje da se razvija, a pored nje vidimo jedno grmlje ljeske koju moramo obavezno izvaditi van kako ne bi više smetala samom razvoju naše glavne vrste koju potičemo cijelo vrijeme. Tik uz pomladak nalazi se i zrela šuma. Tu se vidi i jedna starija sastojna bukve, sastojna starosti oko 70 godina u kojoj redovno ulazimo i vršimo proredu. A proreda je uzgojni zahvat njege kojim se uklanjaju bolesna i nekvalitetna stabla i ona koja smetaju ostalima za daljnji razvoj. Kakva je stoga starost šuma na Žumberku? Na Žumberku je različita starost. Mi imamo starosti znači od mlade šume koju trenutno vidimo, od starosti 7 godina do starosti preko 100 godina. Šume kojima mi ne gospodarimo, odnosno šume ograničenog gospodarenja koje smo malo prije spomenuli, mogu biti izuzetno stare šume u kojima mi dalje ne možemo gospodariti, dok šume koje su nam pristupačne, kojima gospodaremo, njih je konkretno oko 4000 hektara na ovoj gospodarskoj jedinici, to su šume različite dobi i svrstane su po dobnim razredima. Nepregledne šume na nepristupačnom terenu kao i površine privatnog vlasništva omogućile su prirodnu promjenu krajolika. Pa izmijenilo se u smislu da je veliki dio površine obrastao šumom i zarastao u šumu. Znači ni livade kao takve koje smo nekada imali više nisu postojane nego su već obrasle šumom. Posao šumara izrazito je zahtjevan. To je posao koji započinju jedne generacije, a često završavaju druge, jer životni vijek stabla duži je od radnog vijeka pojedinca. Životni ciklus stabla započinje od sjemena. Šumar se stoga brine o poniku, mladoj biljci nastaloj iz sjemena, starosti do jedne godine. Daljim razvojem ponik postaje pomladak. To je biljka u dobi od jedne godine, pa sve do dobi kad se kod nje oblikuje deblo i krošnja. Različita starost drveća, stadija razvitka, način postanka, uzgojni oblik ili način gospodarenja međusobno se mogu razlikovati unutar iste šume. Pa se, kako bi se razlikovalo i znalo o kojem dijelu šume govori, priča
o sastojini. U šumarstvu vi ne možete ući u sastojinu jednu i reći sad ću napraviti određeni zahvat, određenu proredu i sječu i izvaditi određenu vrstu van. Vi u šumarstvu svako malo morate ući unutra, od mlade sastojine do starije sastojine, jer svakom malo se pojavljuju određeni problemi, od sušenja, od invazivnih vrsta, od vrsta koje su prebrzo nadrasle glavnu vrstu. Tako da u šumarstvu često puta i više puta se u jednoj godini može ući i odraditi određeni posao. Već smo ustanovili da je gospodarenje ovim krajem izazovno, stoga se, kao i na svakom drugom području, svakih 10 godina radi redovna revizija osnove gospodarenja. Pa u budućnosti želimo poboljšati recimo te stvari konkretno na ovom području na kojem se sad nalazimo. To je gospodarska jedinica Žumberak Nova Selska Gora. U tijeku je izrada nove osnove gospodarenja i znači sve one nedostatke koje smo uočili u zadnjih 10 godina, područja na kojima ne bi trebalo sjeći, da se stave u zaštitu ili eventualno neko područje gdje ne sjećemo, a koje bi se moglo staviti, to su sad prilike za korekcije takvih stanja. I sad idući godinu dana bomo se dosta zanimali sa tim stvarima, tako da propis za idući 10 godina bude kvalitetniji i više u skladu i sa klimatskim promjenama i potrebama stanovništva. Hodajući šumama Žumberačkog gorja, zasigurno ćete naići i na oznake po drveću. Mnogi se pitaju koja je njihova svrha, a iskusni upravitelj šumarije Samobor otkrio nam je i njihovo značenje. Oznake na drveću služe našu gospodarsku podjelu. Ona nam pomaže u gospodarenju sa šumama i snalaženju na terenu. Znači šume se grupiraju prema starosti, prema vrsti drveća, ekspoziciji, inklinaciji i prema namjeni. Te oznake su brojevi, vodoravne crte i slova. Vodoravne crte, jedna i dvije crte znači unutarnju podjelu, a tri crte može značiti vanjska podjela, a može značiti podjela između dvije gospodarske jedinice, to su kao veće cjeline šuma. Iako oznake nisu namijenjene za spašavanje osoba koje se izgube u šumama, one su ove godine pomogle HGSS-u u spašavanju 5 osoba. Skrivena u dubini šume, u samom srcu Žumberka, nalazi se stablo starije više od 400 godina, koje je proživjelo brojne uskočke napade i svjedočilo povijesti ovog kraja. Riječ je o uskočkoj lipi koja je prijavljena za europsko stablo godine. Nalazimo se u Šabatovićima, zaselku na Žumberku, a ovo iza mene je vrlo stara lipa, takozvana uskočka lipa. Procjenjuje se da je stara blizu 400 godina, a uskočka zato što se povezuje sa doseljenjem uskoka na Žumberak, a znamo da je stablo lipe često u vezi i sa sakralnim objektima. To su bila mjesta i gdje su se ljudi sastajali, znači igralo je ulogu i nekom društvenom životu. A samo stablo lipe simbol je prijateljstva, ženstvenosti i vjernosti. A također u staroslavenskoj mitologiji smatra se da je staroslavenski bog Perun prvu ženu izradio od drva lipe. Koji uskoci su u ovo područje naseljavani u nekoliko valova unatrag nekih 4-5 stoljeća, tako da i danas ovdje žive njihovi potomci. Područje Žumberka i Samoborskog gorja odlukom Hrvatskog sabora 1999. godine proglašeno je zaštićenom prirodnom vrijednošću, parkom prirode. Njime upravlja javna ustanova Park prirode Žumberak Samoborsko gorje. Ovaj kraj bogat je i biljnim i životinskim vrstama. Ovdje na kontinentalnom području Hrvatske ovdje možemo pronaći i submediteranske vrste i alpske vrste i vrste tipične za kontinent, također i nekakve vrste iz Panonske nizine, znači koje bismo priočekivali u nekim istočnim predjelima. I tu znači imamo i dosta i relikata iz oledbi, mnogo vrsta koje su vrlo rijetke, dosta endema, zaštićenih i ugroženih vrsta hrvatske flore koje se nalaze na crvenim listama. Najugroženije među njima su one kritično ugrožene i takve imamo tri vrste kod nas zabilježene. Sve su vezane uz
staništa koja su nam vrlo ugrožena ovdje, bilo to močvarna cretna staništa, pa tu govorimo o biljci čaškastoj baluški i suhoperki koja raste na takvim vlažnim staništima, bilo da se radi o crnkastoj sasi koja je jedna kritično ugrožena vrsta travnjaka. Ukupno smo zabilježili 38 vrsta orhideja. One su uglavnom travnjačke vrste, iako ima i onih koje rastu u šumama i njih možemo pratiti od ranog proljeća do jeseni kako koja vrsta cvate. Imamo endemične špiljske beskralježnjake koji su neki od njih po prvi puta za znanost opisani u našim podzemnim objektima. A od ostalih vrsta životinja, recimo, vrijedno je spomenuti potočnog raka, koji sa svoje četiri izdvojene genetske skupine, takozvane haplogrupe, čini vrijedan genetski potencijal, a te četiri grupe su od ukupno 7 grupa u cijeloj Europi prisutne na području Žumberka, odnosno u žumberačkim vodotocima. Također od velikih sisavaca prisutan je medvjed i vuk, a nedavno je registriran i ris na području parka. I možda je vrijedno spomenuti i brojne vrste danjih leptira za koje se za neke nije ni znalo da kod nas obitavaju. Istraživači su ih pronašli u velikom broju i ostali također iznenađeni, jer za jednu se od njih čak vjeruje da je ovdje jedino nalazište u cijeloj Hrvatskoj. Ipak, 90% vegetacije na Žumberku je šuma. Vegetacija na našem području je pretežito šumska vegetacija. Zbog toga, kad bi se katastarski gledalo, otprilike 2/3 površine je šuma, a u naravi je ta površina puno veća, iznosi čak do 90% po nekim zadnjim promatranjima, zbog toga je dobar dio tih poljoprivrednih površina obrasilo šumu. Normalno, šumarija gospodari isključivo sa šumom i u katastarskom smislu i u naravi, ali poljoprivredne ove površine koje su privatno vlasništvo su se isto već dobrim dijelom odavno u šumu pretvorile. Znači, mi kad govorimo o vegetaciji, govorimo 90% o šumi na ovom području i to su prvenstveno razne zajednice bukve, znači Ilirska, Brdska bukova šuma s bekicom i tako dalje, a u manjim dijelovima dolaze neke druge vrste, znači na primjer kitnjak, crni, bijeli grab, razno razni javori, pogotovo gorski, i kulture crnogorice, prvenstveno smreke. Bogatstvo biljnim i životinskim svijetom, ali i vodom, zanimljive su značajke Žumberka. Definitivno na Žumberku možete naći jako puno potoka, izvora, kanjona i planinarskih staza kao takvih. Nalazimo se na Sopotskom slapu, jednoj od vrijednih atrakcija Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje, u blizini sela Sopote, a ujedno je to i mjesto koje nas povezuje planinarskim putevima sa nekim drugim lokacijama atraktivnima za planinare, primjerice sa planinarskim domom na Vodicama ili Svetom Gerom, koja je najviša točka našeg parka. Osim Sopotskog slapa, na području parka prirode u kanjonu rijeke Slapnice naši posjetitelji mogu uživati u još dva slapa, to su Vranjački slap i slap Brisalo, a na istočnoj strani parka u Cerinskom viru. Da su priroda i ljudi oduvijek živjeli skladno, govori nam i pokretačka snaga ovog slapa, koja je nekada bila u službi pokretača mlinskog kola. U prošlosti je ovaj slap zapravo bio pokretač mlinskog kola, odnosno ovdje je bio mlin gdje se mjelo žito, tako da je bio značajan i žiteljima ovog područja. Međutim, danas više nema mnogo aktivnih mlinova, oni su ostali tek na razini nekakve turističke atrakcije i zapravo se nadamo da će se i ovaj mlin obnoviti, tako da ljudi bar mogu vidjeti kako se nekad živjelo i što se radilo u ovom području. Sopotski slap visok je 40 metara, a nalazi se na visokih 700 metara nadmorske visine. Plijeni pozornost svojom visinom i ljepotom u svim godišnjim dobima. Park prirode Žumberak Samoborsko gorje otvorilo je posjetiteljski centar Sošice za sve turiste željne istraživanja Žumberka. Ovdje imamo interpretativni postav za naše posjetitelje, zajedno sa 3D reljefom i 3 kratka tematska filmića koja se nalaze u konferencijskoj dvorani. Također imamo i smještenu jedinicu za škole u prirodi i volontere koji kod nas dolaze na različite aktivnosti, kafić, vanjsko igralište,
Znači imamo cijeli kompleks koji je nova atrakcija za naše posjetitelje, a osim toga od posjetiteljskog centra vode dvije pješačke poučne staze, priroda i društvo, koje govore o važnim društvenim događanjima na Žumberku, a također i o vrijednostima prirode. Centar je posvetio pozornost dvijema najvažnijim temama, kulturnom krajoliku zbog kojeg je ovo područje proglašeno zaštićenim i bioraznolikosti. Na vrlo malom prostoru imamo raznolik živi svijet, biljni i životinski, također i gljive su kod nas istražene, a najveća vrijednost u smislu bioraznolikosti ovog područja su brdski travnjaci, koji su izuzetno bogati vrstama, a danas su zapravo i najugroženije stanište, jer zbog izrazito loših demografskih trendova ovog područja nemamo više tradicionalnu poljoprivredu, ljudi više ne kose, ne održavaju travnjake koji su im bili potrebni za prehranu stoke, tako da nam danas ti travnjaci zaraštavaju. To je prirodni proces, takozvana progresivna vegetativna sukcesija, koja stremi k tome da područje opet postane šuma, kao što je prvotno i bilo. Duh Žumberka skriven u deblu priča tri priče o nastanku imena Stojdraga, žumberačkim uskocima i ritualnom obredu dozivanja kiše. Kraj je ovo koji očarava, čija povijest i sadašnjost se stapaju u prirodu. Gospodarenjem šumom čuva se njezina bioraznolikost, a pomlađivanjem šume održavaju se pluća Žumberka živim. Hrvatske šume uistinu su hrvatsko zlato, a s novim saznanjima došli smo i do kraja ovotjedne emisije. Nadam se da ste i vi kao i mi uživali u putevima Žumberka. A do sljedećeg tjedna, srdačan pozdrav!